Zašto mi se osovina zapetlja i teško ju je pogurati? Ovdje postoje dvije mogućnosti. Prva mogućnost je da osovina koja se zapetlja znači da se unutar te osovine nakupilo previše inercije, a izložena osovina koja je izvan cijevi sada se zapetljava. Međutim, ako se ta osovina zapetljava ili ju je teško pogurati unutar cijevi, to znači da je stvarna debljina, odnosno promjer te osovine, neodgovarajući za tu veličinu cijevi. Na primjer, ako koristite osovinu od četvrt inča, odnosno 6 mm, unutar cijevi promjera 6 inča, jasno je da je osovina previše tanka. Ono što će se dogoditi jest da će se nakon nekog vremena i određene udaljenosti ta osovina početi uvijati uz unutarnji opseg cijevi i bit će ju teško dalje gurati. Kako biste to spriječili, nabavite deblju osovinu koja je prikladnija i odgovarajuća za promjer te cijevi. Hvala što ste gledali.